zastupnikante Deur, izvolite. Kolega Grmoja, ne iz klupe, hajde, molim vas. Hvala poštovani potpredsjedniče. Poštovani kolega, bili ste dogradonačelnik zajedno sa SDSS-om, nije vam smetalo, vama i družini, lažete, izmišljate kao što sad lažete, jer vaš život cijeli politički je laž. Što se tiče vas, gospodine Grmoja, koji dobacujete iz klupe, o vama i vašim činjenicama se sve zna. Petrina je jako lijepo pričao, to je vaš idol, mentor, a vidjet ćemo koji će vam biti u budućnosti. Poštovane kolegice i kolege, evo, dragi Zagrepčani i Zagrepčanke, sigurno posebno pozdravljam sve stanovnike našeg glavnog grada koji žive na zapadnom dijelu grada Zagreba, bez struje, bez tople vode. Vremena vladavine Marije Terezije su odavna prošla, ali stanovnici glavnog grada žive jer su zapeli negdje u stoljeću Tomaševića. Kako znamo, prošlog petka privremeno je bilo obustavljena isporuka toplinske energije sa svim stanovnicima u zapadnom dijelu Zagreba, Trešnjevka, Voltino, Gajevo, Saglišće, Gredice, Jarun, Vrbani, Rudeš, Prečko, Špansko, Malešnica i Gajnice. Došlo je do popuštanja magistralnog cjelovoda u gradu Zagrebu kao vodovod i odvodnje. Kao posljedica, Toplane Zagreb, koje su iz sigurnosnih razloga odmah isključena, te obustavljena isporuka toplinske energije. Nedopustiva je najava gradskih vlasti da će stanovnici naselja Gajevo i Štaglišća i Jarun toplu vodu dobiti tek za 3 tjedna, jer će se obnavljati dotrajala vrelovodna mreža duž Horvaćanske ceste. Zagreb nije jedini grad koji obnavlja i popravlja kvarove, pitanje za samo zna ili gradska uprava ili može to učiniti. Očito da gradonačelnik Tomašević niti zna, niti zna, može to učiniti. Na priključak za vodu se dugo čeka, mjesecima. 12% grada Zagreba, cijelo Sesvetsko prigorje, Peščenica, Žitnjak, nema priključak na kanalizaciju gradski vodovod. Gdje je zapelo? S obzirom na dugogodišnje djelovanje Tomaševića i na njegovo najavljivanje kako pozna interese probleme grada i građana Zagreba, očekivali smo barem minimum dostojanstva i života. Sve projekte Tomašević je naslijedio od pokojnog gradonačelnika Bandića. Ništa novo nije započeo osim naslijeđenih projekata, jedino ideološke teme, a vidimo da to uspješno radi. Raspravljamo promjena imena ulica u Zagrebu, pa evo konstruktivni prijedlog, možete dati neki trg, nazvati i trg žrtava velikosrpske agresije. Iako se bojim da će to po vama prije dobiti Milka Planinc, Stipe Šuvar ili ostali drugovi iz tog vremena. Tomašević je u kampanji zagovarao kako je vrijeme za pravu promjenu, od korjenitih promjena, a posebno je isticao pitanje zaštite okolišta, niti promjene, niti rekonstrukcije, samo puno trave, problema i odnos smeća. Sva što je Tomašević najavljivao u kampanji, a ispunio je samo jedno obećanje iz kampanje, ukinio je mjeru roditelj-odgojitelj, što i danas vidimo. Nakon afere s imenovanjem Zagrebačkog holdingu, problema s odvozom otpada, nepokošenim zelenim površinama, treba jasno reći da Tomašević nije uspio. Bandića ste rušili tolike godine, bio je za vas najgori na svijetu, a sad nikakvih novosti ne radite, upravo radite na projektima koje je bivši gradonačelnik započeo. Zato molim i naše kolegice iz Možemo, dajte ove savjete i sve ono što u Saboru uspijevate rekonstruirati, savjete gradonačelniku, možda uistinu i uspije. Vidimo kako je vrijeme, kiše ne prestaju, želim i ovim putem, dopustite mi da napravim malu digresiju i pohvalim i pozdravim naše napore civilne zaštite, vatrogasaca, Hrvatske vojske koje po cijele noći pune vreće dežuraju u stokove na bujelih rijeka, evo i danas vidimo oko ugroženog Karlovca i drugih gradova. A sad nekoliko riječi. Poštovani gospodo Pavliček i Grmoja, vi koji ste iz Mosta dovodili sve što ste radili, sam primoštenski načelnik vam je to govorio, vi koji heroju Domovinskog rata, djetetu,
Sinovcu, niste dopustili da uđe u hrvatsku policiju, dva puta ga je vaš ministar odbacio. Tada, gospodine Grmoja, ste vikali da je to politika, da to niste svjesni. Josipo Joviću, Sinovcu, danas ćete ovdje vi raditi pravicu i vaša družina. Vi koji vas je hranio ili ome koji je u Vukovaru družio se, bio koalicijski partner, da bi bio dogradonačelnik, a danas vrijeme, je Peđa Grbin. Vrijeme vam dobar. Je isteklo. Hvala. Deur, imamo dvije povrede poslovnika su digli. Prvi kolega Pavliček, u čem je povrijeđen poslovnik? Vodite računa, imate dvije opomene. Članak 238, vrijeđanje saborskih zastupnika, iznošenje neistina. Kolega Deur očigledno ima grižnju savjesti zato što mora koalirati sa SDSS-om i sa Miloradom Pupovcem. Marijan Pavliček nikad nije bio u koaliciji sa SDSS-om i uvijek smo imali većinu bez SDSS-a u gradu u Vukovaru. Uvijek smo imali većinu bez SDSS-a u gradu u Vukovaru i meni ne ponio da kad slaže dijete od 10 godina, ajde, a kad čovjek od 52 godine laže, to mi nije jasno. Evo. Dobro, i to je bila replika, moram dati opomenu. To je teorijski, naravno, do kraja rasprave, ove rasprave, moram oduzeti riječ, ali eto. Kolega Grmoja je isto dignuo povredu. Pa povrijeđen je članak 238. Ja sam mislio, dakle, Ante Deur je izgubio 99% svoga obraza. 0,1% mu je ostalo, zato je pobjegao sada iz sabornice, jer zna da laže, a njegov mentor je Milorad Pupovac i SDSS. A priča ovdje, neka je priča kao da ja odlučujem ko će biti zaposlen u policiji, valjda to je njihov modus operandi, da on zapošljava u policiji, zapošljava u državnim službama, kao da ja odlučujem koga će se negdje zaposliti. Evo, ovdje smo sada mogli vidjeti kakav je modus operandi tog čovjeka, ali ipak mu je malo obraza ostalo i pobjegao je iz sabornice. Dobro, i to je bila replika, pa moram i vama dati opomenu. Mi ćemo se sada vratiti. Dragi gledatelji, hvaljen Isus, naš dragi Bog, Isus Krist postoje put istine života, evo, Hrvatski sabor. Nelogičnosti priča se nastavlja. Evo da zaključim video. Ako ste gledali video do kraja, nadam se da jeste, ste vidjeli koliko je zanimljivo, koliko je sabornica prazna. Totalno prazna je to kad god gledam sabor. Češće bude onako prazna nego da je puna. A trebalo bi svaki dan biti puna sabornica. Sabori da se rješavaju problemi na pravi način države i ljudi, jel, ali to se ne dešava. Evo sad pogledajte u mjesec dana. Kad prođe mjesec, koliko je puta sabornica puna, koliko prazna, više puta prazna, nešto nevjerovatno. Evo. Vidite, vladajući takozvana oporba, mora se to zaključiti. Takozvana oporba, pod navodnicima oporba, čast izuzetcima ima pojedinaca. Ili žena, pojedinki, evo, koje se stvarno bore, ali evo, ovo je nešto što nije dobro i kažem vama, jedino se možete uzdati u dragog Boga. Boga znate, Bog samo čeka da ga prihvatite i bit će sve bolje. Čeka Bog da se pokajete za grijehe, da ga molite iskreno i Bog će kroz vrijeme popraviti sve, znate. Tako, toliko za video. Ako vam se sviđa, lajkajte, komentirajte i pretplatite se na kanal. Hvala, pozdrav.